bilo na postupcima u Bugarskoj, Rumunjskoj, Poljskoj gdje su im ugrađivani stentovi. Ja moram priznati da u medicini uvijek vam je važno da se naprave istraživanja na većem broju pacijenata i kad onda napravite istraživanje, kad imate rezultate, onda možete svom pacijentu prepisati. Mislim da nije korektno, ne bi bilo korektno od nas da kažemo to je metoda liječenja pacijenata, ali isto tako mi ne kažemo liječnici ne, to neće dati rezultate, ali molimo za strpljenje našim pacijente da ne idu prije nego što imamo prave podatke bazirane na znanstvenim osnovama i tek kad imamo takve podatke mi onda možemo donijeti preporuku. Sve ovo što oni rade na svoju ruku to nije naša preporuka. Pogotovo ako se zna da idu u centre koji nisu tako, nemaju takvo iskustvo sa ugradnjom. Gledajte koliko čujemo priče, to je cijena od nekakvih 6-7 tisuća eura. Mi znamo u današnjoj situaciji čovjek bi dao za zdravlje sve, ali bojimo se da su malo prebrzo krenuli s tim. Ja ipak savjetujem i struka savjetuje da pričekamo, da vidimo te preliminarne rezultate tih znanstvenih istraživanja, pa da onda nakon toga donesemo preporuku. Jer gledajte, nije to baš tako bezazleno ugradnja stenta. Da ne pričam da je to isto stres za organizam. Pacijenti sa multiplom sklerozom uvijek im savjetujemo da se čuvaju, svi poštede se psihofizičkih naprezanja, a vi radite jednu agresivnu metodu gdje ugrađujete stent, a ne znate kakvi će, jer još mi nemamo rezultate osim na tih 16 pacijenata kod kojih je dr. Zamboni ugradio stenti, koji su opisali poboljšanje u smislu da bolje spavaju, da su bolje raspoloženi, a ne da su to pacijenti koji su recimo bili u kolicima pa sad su odjednom prohodali ili da imaju oduzetost ruke, noge, nakon toga da se ta oduzetost povukla. Prema tome ja bi pričekala i kad imamo rezultate onda savjetovala pacijente ili da odu na taj zahvat ili ne. Koliko otprilike treba čekati? Pa ja mislim da će prvi ti preliminarni rezultati od doktora Živadinova biti uskoro, kroz kojih nekoliko mjeseci prvi preliminarni rezultati na tih 1000 pacijenata sigurno će se pojaviti u javnosti i kad vi imate na 1000 pacijenata rezultate onda možemo nekako baratati s tim, shvaćate, jedno je 16 pacijenata, a drugo je 1000 pacijenata. Nakon toga će stručna javnost moći diskutirati kad imate rezultate u kojem će prikazati se i rezultati magnetske rezonance i rezultati ultrazvučne obrade te selektivne venografije i nakon toga ćemo mi i struka zauzeti svoj stav. Ja moram naglasiti da tu kod nas u Vinogradskoj, u našem centru za prevenciju, mi određujemo sa našim Dopplerom, dakle protok kroz vene i često vam se dešava da vam ljudi jednostavno žude za tim da oni imaju vensku insuficijenciju, jer to im je onda povod da idu na takvu metodu. Međutim, ne možete reći ako ne postoji venska insuficijencija nekome da ima vensku insuficijenciju. Prema tome, mislim da pacijenti koji dođu kod nas napravit ćemo sve na najboljim aparatima. Naše kolege koji su educirani svakodnevno rade takve pretrage. Kad napravimo svim tim pacijentima sva to mjerenje, onda ćemo izići mi sa podacima. Ali još jednom naglašavam, to nije metoda liječenja još uvijek priznata, nego samo istraživanje koje će nama nakon tog istraživanja liječnicima objasniti da li se radi o metodi koja će pomoći pacijentima sa multiplom sklerozom u liječenju, odnosno ublažavanju simptoma njihove bolesti, ili će se metoda, kao i masa drugih metoda koje su tijekom povijesti pokušavane i u liječenju multiple bolesti i drugih bolesti, ili će se pokazati kao metoda koja nije tako učinkovita kao što u početku izgleda da je. Biće sigurno lakše jednoga dana kada ćemo možda znati što zapravo točno uzrokuje multiplu sklerozu. No, unatoč svemu, sva dosadašnja istraživanja nisu došla do jasnih zaključaka. Da, upravo tako. Naime, multipla skleroza nije bolest
koju možemo reći to je genska bolest, monogenska bolest, pa ćemo sad zahvaljujući nekakvoj genskoj terapiji isjeći taj gen, nadomjestiti ga novim i pacijent više neće imati multiplu sklerozu. Naime, kao i kod drugih bolesti, tako i kod multiple uočeno da postoji genetska predispozicija za nastanak multiple skleroze. Dakle, češće se pojavljuje u određenim familijama, međutim to nije jasna genetska bolest gdje je točno dokazano, dakle pretpostavlja se da genetski faktor ima važan utjecaj, međutim puno važniji u taj genetski faktor to su okolišni faktori, dakle ako se skombinira dakle taj genetski nekakav čimbenik i faktori okoliša, a to su još uvijek faktori za koje mi ne znamo koji su, da li su to virusi, da li je to podneblje, da li je to sasvim nešto drugo, mi u ovom trenutku to ne znamo. Naime, interesantan je podatak da i određeni područje zemaljske kugle postoji viša prevalencija multiple skleroze od drugih dijelova, pa isto tako i u Hrvatskoj. Naime, postoje istraživanja koje su pokazala da je multipla skleroza puno češća u hladnijim dijelovima, pa je tako kod nas prednjački Gorski kotar sa najvećom incidencijom multiple skleroze, dakle najveći broj pacijenata upravo u tom hladnijem dijelu Hrvatske, pa je recimo točan razlog zbog čega je to se ne zna. Isto tako u svijetu je češća incidencija u Aziji, u Africi nego u drugim dijelovima svijeta. Dakle i to je očito i nekakav vanjski utjecaj klime ili nečeg drugog, da li je možda nekakvo bilje, da li je možda virusi koji su karakteristični za to područje, ne zna se koji je taj trigger koji dovodi do tog, dakle ko je okidač koji u organizmu odjednom dovede do tog poremećaja, odnosno do oštećenja mijelinske ovojnice. Zahvaljujući istraživanju mi ćemo vjerojatno jednog dana saznati koji je točan mehanizam i onda kada saznamo puno lakše ćemo moći naše pacijente liječiti. Do tad mi moramo se zadovoljiti s ovim da mi u stvari ne liječimo uzrok nego posljedice tog oštećenja. Mi smo sretni jer na svjetskom tržištu, a isto tako u hrvatskom tržištu postoji specifična terapija za liječenje multiple skleroze, to su interferoni. Dakle, zadnjih 10 godina u Hrvatskoj je svi pacijenti koji zadovolje kriterije HZZO-a mogu dobiti terapiju i to HZZO pokriva kompletnu terapiju koja moram reći da nije jeftina, ali zahvaljujući ipak tome isto tako rezultatima istraživanja koje su pokazali da su ti lijekovi se pokazali učinkovitim, odnosno zahvaljujući njihovoj primjeni ti pacijenti su smanjili su se relapsi, znači pogoršanje bolesti, trajanje tih relapsa su skraćeni. Zahvaljujući tome Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje je uvrstio te lijekove na osnovnu listu i u potpunosti pokriva to liječenje. Pitamo našu sugovornicu doktoricu Vanju Bašić-Kes kako danas možemo liječiti multiplu sklerozu. Koriste li se uz interferon i neki drugi novi lijekovi? Dakle, točan mehanizam djelovanja je tako da u stvari interferoni, beta interferon smanjuje produkciju aktiviranih limfocita, a naime dokazano da su aktivirani limfociti ključni u tom imunološkom odgovoru i on djeluje tako da sprečava ulazak tih aktiviranih limfocita u središnji živčani sustav kroz krvno-moždanu branu i smanjuje stvaranje upalnih tvari koje onda aktiviraju razaranje mijelinske ovojnice. Dakle, mi u stvari djelujemo tako sa interferonom da spriječimo taj autoimuni naš odgovor koji onda uzrokuje koji dovodi do oštećenja mijelinske ovojnice. To je njegov točan mehanizam djelovanja. Interferoni se inače koriste tako da ih pacijent aplicira sam, daje si injekcije, subkutane injekcije jednom tjedno, neki se daju jednom tjedno, neki 2-3 puta tjedno i to je terapija koja je dugotrajna,
to nije terapija kratkotrajna, nego je to dugotrajno imunomodulacijsko liječenje s kojim mi, dakle, kroz jedan duži period nastojimo smanjiti naš imunološki odgovor, dakle, da ne reagira tako burno, a posebno da ne reagira na našu mijelinsku ovojnicu. Ono što je posebno interesantno, dakle, i što je novije u zadnje vrijeme, to su ta monoklonska protutijela koja su usmjerena na specifični, dakle, terapija usmjerena na specifična protutijela koja u stvari su